Jučerašnja službena objava Uprave INE potvrdila je ono što već neko dulje vrijeme javno spominje. Plenković i njegova vlada su dali zeleno svjetlo da se rafinerija nafte u Sisku zatvori. Sada se bjelodano pokazuje kako je obnarođeno vođenje države i nacionalne ekonomije diktirano globalističkom nevidljivom rukom kumovalo katastrofalnoj odluci kojom je Sisak prestao biti industrijski grad, kojom su stotine sisačkih obitelji gurnute na rub egzistencijalne nesigurnosti, ali kojom je jednako tako Hrvatska izgubila važan energetski i strateški pogon za preradu sirove nafte. Više ministru, a sada viceguverneru HNB-a Čoriću, u ostalom hrvatski nafta i plin koji se crpe iz hrvatskih polja i onako nisu hrvatski resurs. Takvom su politikom bespogovorno dali svoj pristanak o kraju jedne stoljetne industrijske priče u Sisku, koju je, zamislite ironije, započeo Shell još davne 1923. i 27. Dakle, stranci, da bi danas hrvatska vlada Andreja Plenkovića to zatvorila. Za državotvorne i nacionalne interese i njima je domoljublje samo prazna fraza, a odgovornost strana riječ. Gospodine Plenkoviću, budite politički odgovorni prema hrvatskim građanima i hrvatskom narodu i učinite ono što je u ovakvim uvjetima jedino moguće. Recite jednostavno, oprostite, nisam znao što činim. Recite, zbog odgovornosti za ovu pogrešnu odluku, podnosim ostavku na mjesto predsjednika Vlade Republike Hrvatske i hrvatske politike, ali izgubljenog domovinskog duha. Svi oni koji su donosili odluku o prodaji INE, o čudnom prepuštanju upravljačkih prava po zagrebačkim restoranima, a sada i o zatvaranju rafinerije Sisak, nimalo nisu marili o suverenitetu, a poglavito u energetskom smislu. Državotvorna politika nikad ne bi krenila u onom smjeru kojeg je prije 18 godina otvorio tadašnji premijer SDP-ove vlade Račan i njegov ministar Jurčić. Državna politika i nacionalni interesi nikada ne bi doveli do toga da se ispusti iz ruku strateško upravljanje strateškim resursima, a naftna industrija i energetska politika jesu prvorazredni nacionalni interesi. Sisak je strateškog karaktera nju, običan puk, teško može spoznati u današnjem trenutku. Možda je najbolje objasniti kolike posljedice će Hrvatska imati, a imat će nesagledive posljedice od ovoga čina. Najbolje možemo sagledati kroz prizmu što je to bilo u Sisku prije i što je moglo biti da se ulagalo u rafineriju Sisak i da je ona nastavila raditi punim kapacitetima.